Evo, ja bih se ovdje za kraj htio osvrnuti na kritičare. I to ne na kritičare, oni su vam pomoći, nego na one koji slušaju te kritičare, kojima se još može pomoći. Vi znate da su i našeg dragog Pavla, mog prethodnika, također kritizirali. I kad im je Pavle, moj prethodnik i kolega apostol, odgovarao, on im je odgovarao na sljedeći način. Jako zanimljivo. A ja ću vam predložiti da i vi razmišljate na taj način. Pavle kaže ovako u 1. Korinčanima 4:18-20: neki se uznješe kao da ja neću doći k vama, a ipak eto me ubrzo k vama, ako Gospodar htjedne, slušaj, i rasudit ću ne riječi onih nadutih, nego silu. Ta nije u riječi kraljevstvo Božje, nego u sili. I u 1. Korinčanima 2 stihovi 4-5 Pavle isti govori: i besjeda moja i propovijedanje moje ne bijaše u uvjerljivim riječima mudrosti, nego u pokazivanju duha i sile, prikazivanju duha svetog i sile, da se vjera vaša ne temelji na mudrosti ljudskoj, nego na snazi Božjoj. Zašto vam ovo pričam? Kad vi budete čitali neke kritike o meni, najprije morate proučiti ili procijeniti onoga koji kritizira. Ako njega ne prate ozdravljenja, znamenja i čudesa, ako ga nije briga za bližnjega i ne poznaje evanđelje, on kritizira nešto što ne poznaje, na svoju štetu. Jer pravog kršćanina uvijek prate ozdravljenja, znamenja i čudesa, po Marku 16 stihovi 17 i 18. Nije li tako? A većina njih nisu iscijelili ni krilce od komarca, rekao bi Kenneth Hagin, ni jedno od mnogih muhinih očiju. Da li ste sa mnom? Ok. Sad, to uglavnom isključuje sve njih. No, ako bi se slučajno pojavio neki pravi kritičar, on bi trebao provjeriti vjerodostojnost mog govora i djelovanja, jer postoje mnogi lažni proroci uistinu koji čine znamenja i čudesa, pun ih je svijet u posljednjim vremenima, po Mateju 24:24. I onda bi trebalo procijeniti što, kako i zašto činim i kakvi me plodovi prate, jer stablo ćete poznati po plodovima. Ali ako nema plodova, onda je stablo trulo. Kad ima plodova, moramo provjeriti stablo po plodovima. Ali kritičari bez plodova pričaju o nečemu što ne razumiju, a to su skoro svi oni. Ja ih uopće ne čujem i ne slušam i ne čitam, nego znam da postoje, ali to je zbog vas koji, možda još neki ovi koji slušaju, hvala ti Isuse, mogu sebe izbaviti da ne izgube nešto dragocjeno, nemarom. Ok, sad, stranica Sozo, koju sam ja pokrenuo davno, godinama, svjedoči o mom djelovanju u ovom području i o mom srcu i nastojanju. I tamo ima stotine svjedočanstva i jako puno seminara na temu. Kad si ti, kritičaru, održao seminar da bi pomogao ljudima koji su bolesni? Ja vas izazivam da na našem govornom području, a i ovako bi bio problem, ali na našem govornom području nađete jednog slugu koji ima nešto poput Sozo stranice, sa toliko nauka i seminara i toliko svjedočanstva. Pa nije valjda da svi ti ljudi lažu? Ja vas izazivam. Volim, a pogotovo te kritičare. Jeste sa mnom? Volimo te Isusa. Ja bih volio vidjeti, jer meni je stalo. I zato ja ovo govorim. A kritičarima obično nije stalo. Da im je stalo, ne bi imali vremena za kritizirati. Bili bi na terenu. Ali to je ljudska mudrost. I ako su kojim slučajem rekli da je djelovanje kroz mene od đavla, a nije, to ćemo svi vidjeti u sudnji dan.
onda će odgovarati za grijeh nad svakim grijehom, a to je grijeh protiv Duha Svetog Božeg.